A u nabavku još jednog uređaja, transportnog respiratora za novorođenčad iz KBC-a Sestara Milosrdnica, uključuje se i humanitarna udruga RTL pomaže djeci. Uređaj je potreban za nedonošad od 500 grama na više. U sljedećim minutama Mateja Damjanović donosi nam priču o malenoj Ester, rođenoj sa svega 947 grama, koja je, zahvaljujući brizi liječnika i medicinskog osoblja, u zagrljaju svojih roditelja. Ovo je mala Ester, palčica koja danas ima gotovo 4 kilograma, no kada je rođena bila je veličine dlana, nije imala niti 1 kilogram. Ovo je naša djevojčica Ester koja je rođena 27.2. 3 mjeseca ranije, prije termina, sa 947 grama u bolnici Sestara Milosrdnica, hitnim carskim rezom. Srećom po nju nije bilo početnih nekih poteškoća. Zbog preuranjenog porođaja bila je iznimno ugroženo nedonošće, pa je prve dane svog života 2,5 mjeseca provela u inkubatoru. No liječnici i medicinsko osoblje koji su se o njoj cijelo vrijeme brinuli imaju samo riječi hvale. Ona je bila mali borac koja nije dala da mi tu previše. Što je trebalo je i pustite me na miru. Ona i njezina majka u 4 mjeseca prošle su puno toga. U bolnici ih je zadesio i potres. Zajedno s drugim majkama i bebama morale su napustiti bolnicu. Poprilično kaotično, stresno, na hladnoći, izmješteni te sve bebe, ona zajedno sa njima iz svog sigurnog okruženja, iz inkubatora, van na hladnoću. Iako su neke zgrade Vinogradske bolnice dosta stradale u potresu, neonatologiji nije ugrožena statika pa se nisu selili. No da bi nedonoščad poput Ester u prvim minutama života imala najbolju moguću skrb, odjelu je potreban transportni respirator. U njegovu nabavu uključila se udruga RTL pomaže djeci, a svi koji žele pomoći mogu donirati na broj 060 9007. Respirator, taj transportni je bitan zato što vi možete preko njega davati taj kontinuirani tlak skroz do naše intenzivne, gdje kad sve bude složeno, onda samo dijete prebacimo u inkubator. A uz to, ako je dijete lošije nego što je bila naša mala djevojčica, možete dijete intubirati. Ester je živahna beba i dobro napreduje. Mama i tata zovu je šefica. U njihovu zagrljaju kod kuće je već mjesec dana i nadoknađuju propušteno vrijeme.